Imam pitanje da li će žene u džennetu biti pokrivene, da li će nositi mahramu. Jedno pitanje koje ne bi trebalo da nas mnogo opterećuje, da je doći do dženneta i da je doći do, do, do džennetskih hurija. Da li će one nositi mahrame ili ne, to nas ne treba mnogo interesovati. Ali opet islamski učenjaci su govorili o tim pitanjima, ne postoje jasni dokazi iz kojih možemo satiti da li će žene u džennetu biti pokrivene ili ne. Ima hadizu kojima Allah poslani kaže... Uh, on je rekao jedan termin kojeg većinski dio učenjaka komentariši da se odnosi na mahramu, pokrivač glavi, da je rekao Poslanik džennecka ljepotica, njen pokrivač glavi, znači njena mahrama, vrednja je od toga i toga. Ali, prvo što u pogledu tog hadisa postoji i druga tumačenja te riječi. S druge strane ne mora značiti da ako ona ima mahramu da sve ostale druge žene su pokrivene. Tako da ne postoji jasan argument na osnovu kojeg bi se moglo tvrditi da li će žene u džennetu biti pokrivene ili ne.